očigledno da smo upali u jednu malu krizu rezultata, sada kad nam je to najmanje trebalo. Ali pred nama su te dvije utakmice, znači prvenstva u kojima sigurno prije svega treba nam velika podrška svih ljudi u klubu i oko kluba i navijača, da u ove dvije utakmice znači da se dignemo kako bi željeli dočekali i fizički i psihički što spremniji da osvojimo ako Bog da taj kup. Što se tiče utakmice u Zvorništvu, mislim svaka čast svakoj ekipi, Drinu treba cijeniti sigurno, ali sramota je da Čelik izgubi od Drine koja je zadnja na tabeli i znači mi igrači svi snosimo tu krivicu, znači to se nije smjelo desiti, ali desilo se i s obzirom da to ne uči nešto previše na tabelu, treba da zaboravimo što prije tu utakmicu i da se okrenemo, kao što sam rekao, ovim dvijema utakmicama i da se spremimo za finale kupa što svi jedva čekamo. Hvala, gospodin Ibraković, upravo